Srdačan pozdrav svima i ovaj put i naravno također velika zahvala za vaš dolazak, odnosno što svojim dolaskom i prisutnošću pokazujete da pratite događanja u Katoličkoj crkvi. Više puta i na ovome mjestu sam kazao da ste vi na vaš način suradnici u našemu poslu, služenju crkvi, služenju narodu, pa evo i zahvala i potpora, nastavite činiti dobro. U ovom svom kratkom interventu ja bih se zadržao na ovoj temi jubilarne godine 2025. Naime, u Katoličkoj crkvi je običaj da svake 25., svake 50., odnosno 100. ili 75. se obilježavaju te godine kao jubilarne s obzirom na godinu rođenja Isusa Krista. Dakle, 2025. je toliko godina od rođenja Isusa Krista i tijekom tih jubilarnih godina na razini opće Katoličke crkve kao i na razini pojedinih biskupija u cijelome svijetu organiziraju se različita događanja, susreti, molitvene i druge pobožne vježbe. Tako će ta jubilarna godina ovaj put biti otvorena pod kraj ove kalendarske godine, odnosno u posljednju nedjelju ove kalendarske godine u pojedinim biskupijama u cijelome svijetu, iste dakle nedjelje, koji dan nakon toga će Papa Franjo u Rimu svečanim obredom tu godinu otvoriti jednim činom za cijelu crkvu. Tijekom godine neki od događaja koji su predviđeni već su spomenuti, ali bit će i drugih događaja. Ta ista jubilarna godina na razini pojedinih pokrajinskih crkava i biskupija bit će završena također u posljednju nedjelju 2025. godine, a 6. siječnja 2026. Papa opet na razini cijele crkve svečanim obredom u Rimu zaključit će tu jubilarnu godinu. Neka od naših događanja na području naših biskupija, odnosno unutar Bosne i Hercegovine, su prije svega ovaj čin otvaranja jubilarne godine, a onda ako Bog da i jedno jubilarno hodočašće iz naših biskupija i biskupija u Hrvatskoj tijekom mjeseca listopada 2025. uključujući naravno i ova događanja koja su spomenuta, koja nisu vezana uz jubilarnu 2025. ali su se kalendarski poklopili s tom godinom, je 1100 godina od održavanja crkvenih splitskih sabora. Dva sabora su održana 925. godine, pokrajinska sabora na području današnjega Splita, koji su u ondašnjim okolnostima organizirali crkveni život i biskupije na ovim našim područjima, uključujući i ova naša područja na kojima mi danas sjedimo. I naravno, sjećajući se tih davnih dana i zaslužnih osoba iz onih vremena, obilježit ćemo i to. Uz ovo već spomenuto, bit će prilike za susrete s našim dragim redovnicima, recimo 1. veljače, ako Bog da, ovdje u Sarajevskoj katedrali, bit će susret predviđen za sve redovnike i redovnice iz Bosne i Hercegovine, doći ćemo ako Bog da i mi svi biskupi, i tako redom. Biće različitih događanja, a naši suradnici i vaši prijatelji, glasnogovornici i tajnici i medijski djelatnici će vas povremeno izvješćivati. Evo, dakle, jubilarna godina u Katoličkoj crkvi je godina vezana uz obilježavanje rođenja Isusa Krista, našega Spasitelja. Hvala vam lijepo. I ja sve srdečno pozdravljam u zahvalu koju je i nadbiskup Vukšić rekao za ono što činite i zbog toga što pratite život Katoličke crkve ovdje u našoj zemlji. Prije nego kažem nekoliko riječi onome što je bilo u fokusu našega zasjedanja, to je 16. opća redovita skupština biskupske sinode, htio bih ovdje
vi koji pratite život, navikli ste gledati monsinjora Tomaševića, ali kao što znate da smo na zasjedanju u Banjoj Luci izabrali novog generalnog tajnika, pa evo i s ovoga mjesta zahvaliti monsinjoru Tomaševiću, bivšem generalnom tajniku, na svemu što je učinio za našu biskupsku konferenciju i poželjeti Boži blagoslov novom generalnom tajniku, velečasnom Bojanu Ivešiću. Čuli ste iz priopćenja da smo jedan dio ovoga zasjedanja posvetili važnoj temi u crkvi, važnom događaju u crkvi, to je redovito zasjedanje Skupštine biskupske sinode, koje je bilo specifično najprije po trajanju. Redovito su te sinode organizirane samo i imale samo jedno zasjedanje. Ovo je bilo specifično, imala je dva zasjedanja i trajala je od 2021. godine. Sve naše biskupije ovdje u Bosni i Hercegovini uključile su se u ovaj veoma važan crkveni događaj, a to je događaj kojemu se promišlja o životu crkve. Tu su predstavnici biskupa iz cijeloga svijeta i ono što je bilo specifično za ovu sinodu, da su po odluci pape Franje bili nazočni i delegati koji nisu bili biskupi, a u fokusu je bilo razmišljanje kako biti misionarska i sinodalna crkva danas. Što to znači? Kako danas crkva kao zajednica treba navještati i što treba učiniti da bi bolje navještala radosnu vijest, Isusovu radosnu vijest, evanđelje u današnjem svijetu i na taj način svjedočila onu svoju bit. A bit crkve je da je ona Boži narod, da je ona jedna u svojoj različitosti, da je pozvana i poslana po nalogu Isusa Krista u današnjem svijetu navještati radosnu vijest. Različite su teme bile zastupljene na zasjedanju. To je zasjedanje trajalo 4 tjedna, prošle godine 4 tjedna, ove godine 4 tjedna, i uz ovo što sam rekao, uz ove teme o crkvi kao Božjem narodu, o toj njezinoj biti jedinstva u različitosti, bilo je tu i drugih tema, o kršćanskoj inicijaciji, o službama u crkvi, o zaređenim službenicima u crkvi, u odnosu crkve i svijeta, o formaciji, odnosno izobrazbi svih članova crkve, o načinu odlučivanja, o transparentnosti, izvješćivanju i vrednovanju, kao i o načinu odnosa između lokalnih crkava i rimskoga biskupa, odnosno pape, te unutarnjeg crkvenog života. Ovo je svakako jedan važan događaj, ne samo po tome što traje već 3 godine, nego što će sigurno, a vidljivo je to iz završnog dokumenta, nažalost još ga nema u prijevodu na hrvatskom jeziku, nadamo se da će u dogledno vrijeme biti preveden, koji zapravo, gdje se očekuje sad od svih nas da ono što je započeto i naglasci koji su dani na sinodi, da se to sad nastavi provoditi u pojedinim partikularnim crkvama, odnosno u biskupijama. Evo, s moje strane, toliko, i naravno, kao što je generalni tajnik rekao, spremni smo i odgovoriti na vaša pitanja koliko ih ima. Špelo Cipković, Ćirimčić, HRT, ja imam nekoliko pitanja, pošto gospodin Galić već sjedi na mjestu za mikrofon, vama ću prvo pitanje uputiti. Dakle, tiče se vaše biskupije i Međugorja, nakon odluke Vatikana koja je takva jeste oko Međugorja, jesu se stvari promijenile u funkcioniranju u Međugorju, je li to olakšalo posao i kako sad s te perspektive nakon nekog izvjesnog vremena sve izgleda u Međugorju? Pa nije sad to neko veliko razdoblje da bi se stvari mogle odmah promijeniti, ali zasigurno je ta nota o međugorskom fenomenu koji je izdao dikasterij za nauk vjere, da će s jedne strane dala sigurnost, da tako kažemo, vjernicima, a u biti
U Međugorju se, da tako kažem, što se tiče samoga života, nije nešto nužno promijenilo. Vi znate da su hodočašća bila već dopuštena unazad nekoliko godina, da je tamo apostolski vizitator s posebnom ulogom za župu Međugorje i naravno da je sada zadaća i apostolskog vizitatora i mene kao dijecezanskog biskupa pratiti i dalje pastoralno ono što se u Međugorju događa. Prema tome mislim da je nota više s jedne strane vjernicima dala u jednom segmentu jasnoću da, rekao bih, neopterećeno mogu sada dolaziti na hodočašća i da to mjesto doista mogu dalje doživljavati kao mjesto molitve, mjesto gdje se na poseban način slave sakramenti, od tih sakramenata, sakramenat ispovjedi i naravno, a to je svima nama poziv, svim vjernicima, mjesto osobnog obraćenja i promjene. Hvala. Molim. Nema veze, ja ću postati. Kad je već biskup Palić za ovaj mikrofon, ja imam jedno pitanje, s obzirom na činjenicu da ste vi bili na sinodi u Rimu. Ja sam malo pogledao neke stvari prije ovoga, pa sam vidio da je u propovjedi koju je biskup Majić imao u nedjelju, on rekao, i ja ću sad citirati da ne bude da ja interpretiram, nemalo smo ostali iznenađeni da sinoda, barem kako čitam u završnom dokumentu, nije imao otvorene oči i čuva krik tolikih ubijenih u utrobama majki. E sad, niste i uoči odlaska na sinodu u jednom intervju rekli da mnogi zapravo ne razumiju dobro što se zbiva tamo i da različito to interpretiraju, a da je poanta u dijalogu. E sad, mene zanima je li ovo što je bio dio propovjedi na neki način na tragu nečega o čemu razmišlja i biskupska konferencija, ili je to osobno stajalište biskupa Majića. I zapravo da nam pojasnite, može naravno i nadbiskup Lukšić ako želi, zapravo odnos crkve u Bosni i Hercegovini prema sinodalnome putu, nemam dojam da smo baš nešto precizno u formulacijama o tome i do sada čuli. Hvala vam na ovom pitanju. Dakako da svaki biskup ima pravo na svoje mišljenje i svoj stav, i to je legitimno pravo, svi smo mi pastiri, svi imamo svoju zadaću. Ja sam, govoreći na zasjedanju o sinodi koje je bilo nakon homilije biskupa Majića, za koju ja nisam znao kakva će biti, ali bez obzira na to, ovdje treba znati jednu činjenicu. Sinoda i zadaća sinode nije bila da riješi sva moguća otvorena pitanja koja su, recimo tako, u životu, vjerničkom životu ili životu katoličke crkve. Sinoda je bila o sinodalnosti. Mi smo imali, ako pratite, ovo je 16. opća redovita, bilo izvanrednih sinoda. Sama riječ sinoda, to je skup, ovdje zajednički hod, ovdje se radi o susretu svih biskupa, predstavnika zapravo biskupskih konferencija i drugih delegata koji se biraju po određenom ključu, koji promišljaju o nekim važnim pitanjima za život crkve. Ovo je bilo pitanje i trenutno, konkretno se ova sinoda bavila pitanjem sinodalnosti. Što to znači? Pitanjem zajedničkog hoda svih u crkvi, dakle svih krštenika, a među krštenicima mi znamo da pojedini imaju određena poslanja i određene službe. Prema tome, ova se sinoda nije bavila niti pitanjem, isključivo pitanjem života ili ugroze života. O tome je crkva već imala sinodu, mislim da je bila 90. ili 91. godine. Plod te sinode je postsinodalna pobudnica Ivana Pavla II. Enciklika Evanđelje života, koja je se bavila upravo ovim temama koji se tiču ljudskog života. Ovo na što se osvrnuo biskup Majić i je zapravo jedan broj, početni broj, koji je bio inspiriran istupima samih delegata. Vi znate da živimo u svijetu u kojemu su na mnogim područjima ratovi, osobito Bliski Istok danas, Ukrajina i ostale zemlje, i gdje su ti delegati koji su došli iz tih zemalja upravo
započinjući svoje osobne intervente, svatko mogao izreći svoje mišljenje i zapravo se oni osvrtali, upravo da upotrijebim sada saborski riječnik Drugog Vatikanskog sabora, svatko se od njih osvrtao na svoje radosti i nade, na žalosti i tjeskobe na tim područjima. Prema tome, sinoda nije rješavala pitanje ugroze života, nego našega načina, današnjega načina zajedničkoga hoda u crkvi. To je taj jedan dio. Što je ono još bilo, ili bilo još nešto ostalo neodgovoreno? Zapravo stajalište biskupske konferencije kao takve... Da, točno. Hvala vam na to. Rekao sam da smo mi, otkad je sinodalni hod taj započeo na razini opće crkve, mi smo ga nastojali provesti u svojim biskupijama. Proveli smo najprije biskupijske faze, nakon biskupijskih faza je bila ova faza naše biskupske konferencije, izvješća su poslana tajništvu, generalnom tajništvu sinode, nakon toga je kao za svaki kontinent uslijedila kontinentalna faza i nakon kontinentalne faze slijedilo je prvo zasjedanje koje se održalo prošle godine u Vatikanu. Ono što ostaje zadaća, a to je kako i na koji način sada provesti zaključke koji se nalaze u završnom dokumentu. Ja ću još jednom naglasiti, sinoda je proces. Nije to jednom dana zadaća koja se može ostvariti odmah sutra. Treba voditi računa o načinu života svake partikularne crkve, odnosno svake biskupije. Treba voditi računa o uvjetima u kojima se živi, a to sve onda uključuje i to se referira na sam način življenja i provođenja tih zaključaka u djelo. Ali da to ostaje zadaća u prvom redu nas biskupa, koji smo prvi dužni i koji smo prvi pozvani odgovoriti na ovo pitanje i pozvati naravno i vjernike i svećenike i sve one koji su povjereni našoj pastirskoj brizi na doista na življenje sinode i onoga što sama sinoda znači. Ja ponavljam, to je zajednički hod svih nas krštenika radi efikasnijeg navještanja evanđelja u današnjem svijetu. Imaš li ti, Tomo, nešto o ovome? Gospođa imala još jedno pitanje. Ja imam tri pitanja. Za nadbiskupa Tomo, evo izvolite. Prepustit ću mu mjesto. Evo, dakle, prvo pitanje, ako kratko možete, s obzirom na prošlo zasjedanje u Sarajevu biskupske konferencije, spominjali ste odlazak kod pape Franje u sklopu obveze koja ide u našoj biskupiji, kakvi su dojmovi s tog putovanja i da li su neke posebne poruke za Hrvate Bosne i Hercegovine poslane s tog putovanja od strane pape Franje. Drugo pitanje, jučer ste, ako sam dobro vidjela po KTA, kada se otvorili konferenciju u pozdravnom govoru, spominjali vršnjačko nasilje i zločine, odnosno nasilje nad ženama. Svjedoci smo ovih dana posebice tog vršnjačkog nasilja, ako možemo uzeti u obzir, recimo, ove dojave o bombama u Bosni i Hercegovini. I treće pitanje sam isto da kažem ja, dobro. Dobro. Da, sa simpatijama se sjećamo našega pohoda u Rim. Vama je, pretpostavljam, poznato da svi biskupi u svijetu imaju zakonsku obavezu s protokom određenog broja godina, u dogovoru naravno sa nadležnim rimskim ustanovama i sa samim papom, organizirati, mi to zovemo pohod, gdje se susretne sa, naravno, Svetim Ocem, ali i sa njegovim najbližim suradnicima raspoređenim i nadležnim za različita područja života crkve. Tako smo mi posjetili, ako se sad dobro sjećam, 16 različitih, ako želite usporedbu sa državnim strukturama, ministarstava, koje se, dakle, za 16 različitih područja bave
crkvenim životom, plus susret sa Svetim Ocem i plus još pojedinačni susreti u različitim prigodama. Među ostalima i slavili smo misu u jednoj crkvi u kojoj je pokopana prije skoro pa 650 godina kraljica Katarina u povodu njezinoga 600. rođendana, odnosno povodu 600 godina od njezinoga rođenja. Papa je poglavar cijele crkve. Svi ti uredi ili ustanove koje smo mi posjetili su ustanove cijele crkve. Oni ne samo imaju obavezu, nego se i zanimaju za život cijele crkve, tako se i papa, tako se i svi ti uredi jednako zanimaju i bilo bi sasvim neprihvatljivo ili nelogično da sa velikom znatiželjom, sa velikom brigom, sa velikim prijateljstvom ne postavljaju pitanja i ne žele čuti informacije. Mi biskupi imamo obavezu prije svoga dolaska pripremiti detaljne izvještaje o životu u našim biskupijama i poslati to koji mjesec unaprijed da osobe s kojima se susrećemo, uključujući samoga papu, se mogu dodatno informirati da bismo onda olakšali susretanje s njim. Susret sa samim papom potrajao je barem za trećinu u vremenskom smislu dulje nego li je bilo predviđeno. Bila je to vrlo i opuštena atmosfera, naravno uz mnoštvo i ozbiljnih pitanja. I rekoh, sa velikim simpatijama pamtimo taj pohod. A što se tiče moga pozdravnog govora, odnosno spominjanja tema vršnjanskog nasilja, nasilja nad ženama i tako dalje, to je, mislim, sasvim normalna ljudska i svećenička reakcija, prije svega na te probleme koji se događaju u društvu, ali i svojevrsna moralna podrška onima koji žele doprinijeti da se to ne događa, da se te neželjene situacije predusretnu ili ono što se dogodilo da se riješi na najljepši mogući način. I u tom smislu treba shvatiti taj intervent.